Dobar dan, poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Veterani mira. Zapošljavanje branitelja i članova njihovih obitelji, poglavito djece, prioritet je u zbrinjavanju branitelja. O čemu se točno radi čućemo tijekom današnje emisije. Poglavito to stoji u najnovijim izmjenama Zakona o pravima hrvatskih branitelja. Dakle, i danas imate razloga da ostanete s nama. I kao što sam u uvodu emisije rekla, zapošljavanje branitelja zapravo je prioritet u skrbi za branitelje, posebno kada je riječ o djeci branitelja. U studiju 5 Hrvatske televizije pozdravljam moju današnju gošću, to je gospođa Nevenka Benić, pomoćnica ministra hrvatskih branitelja. Lijepi pozdrav, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i svim vašim gledateljima. Vrlo važna tema kada je riječ o zbrinjavanju i skrbi za hrvatske branitelje i članove njihove obitelji. Gospođo Benić, da čujemo na početku koliko zapravo trenutačno ima nezaposlenih branitelja? Pa prema posljednjoj evidenciji koju posjedujemo, a to je 11. mjesec prošle godine, u evidenciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje evidentirano je 29.029 nezaposlenih hrvatskih branitelja. Podaci za mjesec prosinac se upravo obrađuju. Dakle, to je negdje oko 15% ukupno nezaposlenih u Hrvatskoj. Golem je to problem, nezaposlenost, znamo da je veliki problem za cijelu državu, a nezaposleni branitelji također su jedan od gorućih problema. U izmjenama zakona posebnu ste pozornost posvetili i toj problematici. To je na točka 35. Da čujemo o čemu se točno radi. Članak 35 Zakona o pravima hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i članova njihovih obitelji. Upravo kao što ste napomenuli, jedno od prioriteta Ministarstva branitelja je zapošljavanje i zbrinjavanje djece poginulih, odnosno smrtno stradalih i zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja, kao i zapošljavanje hrvatskih branitelja. U postojećem članku 35, prije nego što smo pristupili izmjenama, postojalo je pravo prednosti prema utvrđenom redoslijedu, međutim svi smo mi bili svjesni i gotovo svakodnevne činjenice o nepoštivanju tog prava prednosti i kao što je i bilo kad se pristupilo samim izmjenama, nastojali smo ojačati taj članak i uvesti odredbe koje će jamčiti određenu pravnu sigurnost osobama koje ostvaruju pravo. Dakle, pravo prednosti prilikom zapošljavanja pod jednakim uvjetima ostvaruju nezaposlena djeca poginulih hrvatskih branitelja bez oba roditelja i djeca bez roditeljskog staratelja, što je zapravo novina. Zatim su tu hrvatski ratni vojni invalidi, članovi obitelji smrtno stradaloga, dragovoljci Domovinskog rata i hrvatski branitelji. U samim izmjenama propisali smo i određene prekršajne odredbe za sva tijela uprave i pravne osobe koje ne poštuju pravo prednosti. Poučeni dosadašnjim iskustvom, pretpostavljamo. I dakle u tim prekršajnim odredbama je predviđena novčana kazna za odgovornu osobu u iznosu od 5 do 15.000 kuna, a za ustanovu od 10 pa čak do 300.000 kuna. Moram pitati, jeste imali do sada priliku intervenirati, da tako kažem? Moram reći da smo imali nekoliko pozitivnih primjera u prošloj godini, dok još nije bilo izmjena zakona, gdje je ministar zapravo sa kolegama ministra upozorio na odredbe članka, ali je naša želja, intencija da nema potrebe za intervencijom, nego da se poštuje zakon. Ako je zakonom propisano pravo prednosti, da naše kategorije koje to pravo ostvaruju, na to pravo kad se pozovu mogu i ostvariti. Isto tako u izmjenama zakona razdvojeno je pravo prednosti u javnim ustanovama i tijelima uprave. Propisana je nadležnost za provedbu nadzora od upravne inspekcije, od inspekcije rada. Propisana je obveza onoga tko raspisuje natječaj ili oglas da prilikom završetka natječaja i sklapanja ugovora o radu je dužan obavijestiti sve kandidate koji su kandidirali na natječaju i koji su se pozvali na pravo prednosti, obavijestiti o izboru kandidata, jer smo nažalost se susretali sa činjenicom da nismo imali podataka o rezultatima natječaja, pa su osobito djeca poginulih branitelja bila onemogućena u postavljanju prigovora ili žalbe na rezultate natječaja. Bili su dovedeni pred svršen čin. Upravo tako. Propisani su i rokovi u kojima upravna inspekcija, odnosno inspekcija rada, mora donijeti rješenje o nadzoru i niz zapravo pravnih stvari koji olakšavaju provedbu tog članka. Dakle, zakonski je, moramo reći, gotovo idealno posloženo i trebali bi se pridržavati zakona. Imamo i pitanje naših gledatelja da vidimo kakva je situacija na terenu. Halo, dobar dan.
Dobar dan. Slušamo, izvolite. Sve najbolje vam želim, vama i vaši lijepoj gošći. Hvala lijepa. Kako ste, dobro? Hvala, izvolite pitanje. Ne budemo, vidim da ste ozbiljni, moram ja onda biti ozbiljno. Evo ovako, poštovana gospođa Nevenka, znamo se jako dobro, iz jedne emisije gdje ste mene malo optužili da sam ja tražio za svoju kćer da je nju Ministarstvo branitelja zaposli. Međutim, krivo se shvatilo. Ja sam samo pitao da li može Ministarstvo branitelja apelirati na djecu, recimo da se mogu zaposliti od hrvatskih branitelja, a ne da mi ministarstvo pomaže u tome. Međutim, gdje mi je god kćer pisala zamolbu i potpisala dole da je tata branitelj, automatski su se smijali i veli od toga ništa. Pa bi pitao sad, roditelji, sa dijagnozom PTSP-a, da sad ne brajamo RVI, draguljac i tako dalje, da li ima kakve šanse da se može uposliti, bez obzira da ugovori se ostao u bilo kojoj firmi, ako već nema kandidata drugih? Hvala lijepa što ste se javili. Imam još jednog gledatelja. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, slušamo. Ovako, zovem iz Siska u vezi jednog branitelja koji je radio skoro 5 godina u vodoprivredi Sisak. I kad su mu trebali produžiti za stalno, dečka su otpustili. A dečko je bio hrvatski branitelj u Sunji, legendarnoj Sunji, bio je skoro cijeli rat. I znači oni su njega otpustili, nije imao nikoga da stane iza njega, da ga malo zaštiti. I oni su ga jednostavno odbacili ko zadnju krpu. Nisam bio u kontaktu s tim kolegom iz rata već par godina. I sad evo prije 2-3 dana mi tu priča situaciju šta je proživio i sam nije mogao vjerovati. Evo, vodoprivreda Sisak uglavnom za državu poslove. Pa privatno nešto državno, ne znam točno vlasnički status, a uglavnom su naši branitelji izbite ako nikog nema da ga zaštiti. Evo, hvala lijepa. Hvala lijepa što ste se javili. Gospođo Benčić, 2 pitanja. Sigurno, to su pitanja. Danas posao je zapravo, možemo s pravom reći, veliki, čak je privilegij imati posao. Evo. Naravno. Imati posao je izuzetno važno i djeluje i na samosvijest svakog pojedinca i članova njihovih obitelji. Mi smo gotovo svakodnevno se suočavamo sa nezaposlenošću, što djece hrvatskih branitelja, što hrvatskih branitelja osobno. Vašem prvom gledatelju moram reći da nikad ga niko nije optužio, najmanje ja, ali u svakom slučaju on ima status hrvatskog ratnog vojnog invalida. Prema članku 35 zakona, ja sam nabrojila ko ima pravo prednosti. Dakle, djeca poginulog, zatočenog ili nestalog hrvatskog branitelja. Djeca hrvatskih ratnih vojnih invalida su na tržištu radne snage kao i svi ostali građani Republike Hrvatske. Vlada Republike Hrvatske provodi niz mjera aktivne politike zapošljavanja i od mjere za zasnivanje radnog odnosa za osobe bez radnog iskustva. Tako da sam uvjerena da će u suradnji sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje i dijete od gospodina koji je nazvao uspjeti naći prvo zaposlenje. U drugom slučaju, kada se radi o neproduživanju ugovora o radu, ako sam dobro shvatila, dakle, zakon ne predviđa pravo prednosti prilikom zadržavanja u radnom odnosu, nego daje pravo nezaposlenima pri zasnivanju novog radnog odnosa. Znači, u tom dijelu i ministarstvo će štititi i dalje sve kategorije koje nam se obraćaju. Hvala lijepa. Predlažem sada da pogledamo jedan dosta zanimljiv prilog moje kolegice Marine Gantar. U savjetovalištu za branitelje i njihove obitelji Osječke HVIDRA-e korisnici o svojim problemima ne žele govoriti pred kamerom. Nezaposlenost je najčešći problem branitelja koji ovdje dolaze po pomoć. To su ljudi od 50, 55, 60 godina, znači ljudi kojima još fali 10-15 godina do mirovine. Jednostavno, novi poslodavci teško zapošljavaju i nažalost što se nama dešava u ovakvim prilikama da su to obitelji teškog imovnog stanja, ostao taj naš subarac bez posla, ostala mu žena bez posla. Uz poodmakle godine braniteljima rješavanje egzistencije dodatno otežavaju posljedice rata, ali i administracija. Jedan gospodin je jučer bio, 7. put izlazi na invalidsku komisiju. Branitelj je 91. 92. godine, bio je član pričuvnog sastava MUP-a, bio je na mnogim terenima, liječi se od PTSP-a od 2005. godine,
7. put izlazi, znači 6 puta je odbijen za najnižu braniteljsku mirovinu. U HVIDRI nam kažu do posla se teško dolazi bez obzira na završenu stručnu spremu. Invalidi koji su bili lakše ranjeni, znači 20, 30, 40%, željeli su raditi, znači oni su završili fakultet, dokvalificirali se, nisu htjeli mirovinu, sad ne mogu u mirovinu, a nemaju posla. Ili slučaj, tako jedan dijete poginulog branitelja se zaposlio kao pomoćni radnik. I on više po zakonu o pravima hrvatskih branitelja nema pravo na prednost pri zapošljavanju, zato što je već zaposlen, iako je radi kao pomoćni radnik, a završio je kao magistar prava. Sasvim drugu životnu priču o potrazi za poslom doznajemo u javnoj vatrogasnoj postrojbi Osijek, gdje radi više branitelja. Među njima je i nekadašnji pripadnik 106. brigade Dario Majetić, koji se unatoč ranjavanju odlučio upustiti u borbu na tržištu rada. Relativno teško sam bio ranjen i bio sam na rehabilitaciji prvo ovdje u Podrumu, u Osječkoj bolnici. I nakon toga sam išao u Njemačku i nakon toga taj moj postratni put slijedi, a to je znači bila profesionalna rehabilitacija, školovanje, fakultet, nakon toga poslijediplomski studij. Radio sam jedno vrijeme u Zračnoj luci Osijek i prešao sam ovdje raditi na poslove časnika za sigurnost. Radim znači na organizaciji i operativi javne vatrogasne postrojbe Osijeka. Neki su branitelji izlaz u potrazi za egzistencijom svojih obitelji pronašli u organiziranjima u zadruge. Posjetili smo jednu od njih koja je donijela radna mjesta nezaposlenim članovima braniteljskih obitelji. Nas 7 prijatelja iz rata, uglavnom policajaca, smo prije 3 godine se dogovorili da pokušamo nešto napraviti sami za sebe, pošto imamo većinom su nezaposlene članovi obitelji, to su žene, djeca, i osnovali smo braniteljsku zadrugu. No problema čak i u svijetu kolača ipak ima. Međutim, problem je sljedeći, što mi ne možemo konkurirati tvorničkoj proizvodnji kolača i kruha kao što su velike pekare, jer nemamo ni ta sredstva, ni te mogućnosti, niti kapacitete. To će biti sljedeći problem koji moramo napraviti i riješiti, a pitanje rješavanja, što smo mi pokrenuli inicijativu u Hrvatskom zadružnom savezu, da se udružujemo u klastere. Takvim dodatnim udruživanjem branitelji zadrugari žele poboljšati plasman svojih proizvoda na tržištu, jer bez toga nema niti prodaje, niti zarade za uloženi rad i trud. Kažu nam, tako se svakodnevna borba sa konkurencijom na tržištu nastavlja, jer ništa ne osigurava siguran posao. Evo, gospođo Benić, zaista smo imali razne priloge. I oni koji se svakodnevno bore da dobiju posao, oni gdje se ne poštuje prioritet, a i oni koji su uspjeli izboriti na tržištu rada. Upravo tako. Uz zakonsku odredbu članka 35 ministarstvo provodi niz mjera kojima pomažemo zapošljavanje hrvatskih branitelja i djece poginulih, zatočenih i nestalih. Mislim da ćemo imati prilike svaku od mjera i predstaviti tijekom emisije. Dakle, te su mjere dio programa stručnog osposobljavanja i zapošljavanja koji se kontinuirano provodi od 2004. pa čak i ranije su neke mjere postojale i u ovom prilogu smo vidjeli zapravo korisnika jedne od naših mjera koji govori o daljnjem svom napretku i udruživanju u klastere, što je i naša želja upravo radi zajedničkog nastupa na tržištu, a isto tako smo svjesni i činjenice da hrvatski branitelji dolaze u određene godine kada su sve više nekonkurenti na tržištu radne snage i da isto tako raspolažu znanjima koja možda nisu više potrebna. Zato imamo i mjere kojima dajemo mogućnost stručnog usavršavanja, dokvalifikacije, prekvalifikacije, stjecanja dodatnih znanja i vještina. Ovih kriznih godina između 40 i 50. Upravo tako, kako bi ih učinili konkurentnim na tržištu radne snage i omogućili im lakše zapošljavanje. Reci nam još koji su to mjere. Evo, već kad smo kod mjera zapošljavanja, rekli smo da je posao zaista, pogotovo danas u ovim teškim gospodarskim vremenima, iznimno teško dobiti, zaposliti se, ali evo, imamo i dobrih primjera gdje se čovjek je bio ranjen, čak je otišao u Njemačku, vratio se, završio fakultet, postdiplomski studij i uspio se izboriti za svoje radno mjesto. Upravo tako. Jedna od najstarijih mjera koje se kontinuirano provode svo vrijeme je ta mjera stručnog usavršavanja koju, evo moram reći da većina mjera i javne pozive ćemo objaviti već početkom
zapravo krajem siječnja, 21. siječnja krećemo sa prvim javnim pozivima. Evo možemo li reći ekskluzivno? Upravo tako. I to za mjeru stručnog usavršavanja, za mjeru samozapošljavanja. To je jedna od najstarijih mjera gdje mi potičemo hrvatske branitelje da krenu u vlastitu poduzetničku aktivnost, bilo otvaranjem obrta, obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva, trgovačkog društva. Dajemo poticaj od 30.000 kuna koji se isplaćuje dvokratno. Uvjet je da se radi o hrvatskom branitelju koji je najmanje mjesec dana nezaposlen. On preuzima određene ugovorne obveze, dakle to je utrošak sredstava sukladno poslovnom planu koji mu je odobren i uplata doprinosa za mirovinsko i zdravstveno osiguranje najmanje godinu dana. Obrazac za prijavu za tu mjeru, obrazac zahtjeva, popis potrebne dokumentacije, sve će biti objavljeno od 21. siječnja na web stranici Ministarstva branitelja. Recimo, do sada je tu mjeru koristilo preko 4000 hrvatskih branitelja i mi smo zapravo gotovo svakodnevno u kontaktu sa ljudima koji su kroz to se samo zaposlili ili čak i krenuli dalje. Sljedeća mjera je mjera potpore proširenju djelatnosti. Namijenjena je onim poduzetnicima koji proširuju svoju djelatnost i imaju potrebu za novom radnom snagom. Tako je na posao krenuo, da tako jednostavno kažemo. Koji ukoliko zaposle osobe iz naše ciljne skupine, dakle hrvatske branitelje ili djecu poginulih hrvatskih branitelja, za svakog zaposlenog dobiju poticaj od 45.000 kuna. Čak smo u ovim sada posljednje vrijeme modificirali tu mjeru na način da dopuštamo i zapošljavanje 2 osobe na 8-satno radno vrijeme. Dakle, svaka osoba po 4 sata, u tom slučaju je čak poticaj 60.000 kuna, a obveza je poslodavca da takvu osobu drži u radnom odnosu najmanje 2 godine. Dakle, to su sve podaci, to su sve mjere koje nisu sve, ove 2 bitne, vrlo bitne mjere koje će svi zainteresirani moći vidjeti na vašoj web stranici o kojima mi danas govorimo, o kojima ćemo itekako govoriti i kad budu objavljene. Nastavit ćemo sa ovim mjerama koje se nude, sa prilikama zapravo koje su iznimno dobre. Nakon još 2 telefona naših gledatelja. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Slušamo vas. Pozdravljam vas u studiju i imam jedno pitanje za gospođu. Govori se o djeci branitelja, poginulih branitelja. Zanima me šta je sa suprugama branitelja. Imaju li one ikakva prava po zakonu o pravima branitelja, o zapošljavanju i tim stvarima? Jer branitelji, najobičniji branitelji imaju mizerne mirovine, ne mogu od toga prehraniti svoju ženu i svoju djecu, ne mogu tom mirovinom. Šta li ima šta za supruge? Dobro, hvala vam lijepa. Još jedno pitanje. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Slušamo, izvolite. Pozdravljam sve u studiju, hvala lijepa. Posebno pomoćnicu ministra. Ja bih postavio jedno pitanje koje se odnosi na članak 10 zakona jer držim da je neustavan. U tom članku se naime nama braniteljima onemogućava prioritet kod zapošljavanja na rukovodeće funkcije u tijelima državne vlasti. I držim da je ministarstvo u potpunosti pogriješilo predlagajući takav ovaj članak zakona i držim da je on neustavan. Smatram da će i braniteljske udruge, a i mi pojedinci podnijeti Ustavnom sudu tužbu i molim pomoćnicu ministra da se očituje konkretno o ovome mome pitanju. A sljedeće pitanje, ako mi dozvolite, zbog čega je hrvatskim braniteljima koji su nezaposleni ukinuto dopunsko osiguranje, kada se jako dobro zna da hrvatski branitelj koji je nezaposlen ne može plaćati i nema iz čega plaćati dopunsko osiguranje i iz čega plaćati skupe lijekove. Ja molim pomoćnicu ministra da mi konkretno odgovori na ova pitanja i da se ne odgovara uopćeno. Hvala najljepša. Hvala vam lijepa što ste se javili. Evo 2 konkretna pitanja, gospođo Benić. Da, supruge hrvatskih branitelja, da li imaju pravo prednosti prilikom zapošljavanja? Pravo prednosti ostvaruju članovi obitelji i smrtno stradalog hrvatskog branitelja, dakle nisu obuhvaćene supruge hrvatskih branitelja, imaju pravo i djeca poginulih i nezaposleni hrvatski branitelji i dragovoljci iz Domovinskog rata. Sljedeće je pitanje bilo vezano za rukovodeća radna mjesta. Članak 10 zakona. Da, misli se pritom na radna mjesta gdje su mandatne funkcije zapravo, gdje se rukovodeća radna mjesta su propisana Zakonom o državnim službenicima i namještenicima. Radna mjesta gdje se
predlaže određeni plan rada gdje se izabiru ljudi na određeno vrijeme dok traje mandat i u tom dijelu smo se mi rukovodili mišljenjem i presudama, ranijim presudama Upravnog suda koji je presuđivao u korist da se prednost prilikom zapošljavanja ne može odnositi upravo na takva radna mjesta koja su rukovodeća. I bilo je još jedno pitanje vezano za dopunsko zdravstveno osiguranje. Dopunsko zdravstveno osiguranje ostvaruju hrvatski branitelji kod kojih je utvrđeno najmanje 30% tjelesnog oštećenja, neovisno da li se radi o vojnom ili civilnom invaliditetu. Međutim, nezaposleni hrvatski branitelji u slučajevima da nemaju redovita primanja, da nisu vlasnici određene zemlje koja im služi za obavljanje poljoprivredne djelatnosti, temeljem Zakona o zdravstvenom osiguranju su oslobođeni plaćanja doprinosa za dopunsko zdravstveno osiguranje i mi svake godine, zapravo na kraju godine kada radimo izvješće o provedbi zakona za proteklo razdoblje, dobivamo podatke od Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje o broju osoba koje ostvaruju to pravo temeljem Zakona o zdravstvenom osiguranju. Tako, mi smo upravo sada u fazi prikupljanja podataka za izvješće za 2012. godinu, pa ćemo raspolagati svježim podacima. Dakle, zahtjev se u tim slučajima podnosi Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje. Ja se nadam da je naš gledatelj zadovoljan sa ovim opširnim i detaljnim odgovorom. Idemo dalje sa emisijom Veterani mira. Tema je zapošljavanje branitelja. 29.900 branitelja je bez posla i članova njihovih obitelji. Idemo pogledati još jedan zanimljiv prilog moga kolege Željka Valčića iz Splita. Od Sinja, Vreke, Drniša, Šibensko zaleđe, Vodičko zaleđe, Maslenica, Popovo polje, Dubrovnik, evo cijelu Dalmaciju. Nema da nisam bio. Nema. To mogu sve svoje pripadnike, sve svoje ljude prave koji su s menom bili, mogu i dati ime i prezmene kao svaki potvrditi gdje sam bio, šta sam bio. Obolio sam na Dinari, imao sam išao u Groznicu. Ivan Marković, umirovljeni narednik, veteran 4. gardijske, zaradio i PTSP. Jedan je od mnogih branitelja dragovoljaca koji su nakon potpisivanja profesionalnog ugovora vjerovali da će sukladno istom ugovoru i obećanjima mjerodavnih prije ili kasnije moći riješiti stambeno pitanje. Prvi zahtjev predao je u rujnu 1994. 3 sam puta prikupio papire. Zadnja mi je godina bila koju sam prikupio papire 2011. I poslije toga nisam dobio nikakvu... Jeste li dobili bilo kakvo usmeno obrazloženje? Ništa nisam dobio, ništa. Ništa iz Zagreba, ja nisam dobio, ništa. Sudski epilog nije tražio jer su mnogi njegovi suborci izgubili spor s državom i dan danas plaćaju sudske troškove. Njegova priča nije jedina u Sinjskom kraju. Ma nisam jedini, ima nas još koji su tu nisu stambeno sređeni. Koliko? A ima nas 4-5. Šta ja znam, ovdje iz naše okolice Sinja ima nas 4-5 koji baš pravi branitelja. Šta ja znam, a ne ću govoriti za ostale. Sa suprugom i 2 djece živi u očevoj kući u kojoj su još njegov otac i 2 brata. Prostora za gradnju druge kuće nema. Nemam 40 kvadrata u kući, kad bi se podijelio. Ne smeta mu, kaže, toliko čekanje. Smeta mu što nema konkretnog odgovora, bilo kakvog. Samo da je negdje zapisano vrijedi li išta 4 godine prve crte i 7 mirnodopskih godina u odori hrvatskog vojnika. On je, reći će na kraju razgovora, pravi branitelj. Evo, gospođo Benić, puno je ovakvih i sličnih priča. Riječ je zapravo o stambenom zbrinjavanju, ali evo, zamolili su nas, budući da ste pomoćnica ministra i upućeni zapravo u svu problematiku. Riječ je o 4. gardijska brigada, 4 godine 5 ratišta. Tako je. Novim zakonom o pravima branitelja, odnosno izmjenama zakona, on donosi određene izmjene u pitanju stambenog zbrinjavanja. Samom uredbom o stambenom zbrinjavanju će se bodovati na drugačiji način i socijalno i zdravstveno stanje obitelji i vrijeme sudjelovanja, dužina sudjelovanja u Domovinskom ratu i daje pravo i osobama sa statusom dragovoljca koji su 2 ili 3 godine bili u Domovinskom ratu pravo na stambeno zbrinjavanje, tako da u tom dijelu će nastupiti određene izmjene koje će naravno biti objavljene i biti u javnoj raspravi kao sama uredba, a drugi dio koji se tiče poštivanja ugovora sa Ministarstvom obrane
bojim se u ovom trenutku ne bi usudila komentirati bez uvida u samo stanje i očitovanja Ministarstva obrane. Da. Zapravo možemo preporučiti gospodinu da se obrati Ministarstvo obrane. U ovome dijelu koji se tiče profesionalnog ugovora kao pripadnika 4. gardijske. Hvala vam lijepa. Idemo dalje sa ovim programima koje nudi Ministarstvo branitelja, koje bi itekako bilo dobro iskoristiti. Zapravo što su dosadašnja iskustva pokazala? Pa zadnje što smo pričali je bila mjera potpore za proširenje djelatnosti, gdje sam govorila o poduzetnicima koji proširuju djelatnost i koji zapošljavaju hrvatske branitelje. Ono što je naše iskustvo do sada, da nakon ispunjavanja ugovorne obveze od 2 godine, svi ti hrvatski branitelji su ostali u radnom odnosu kod tih poduzetnika. Ali isto tako je naše iskustvo da su poduzetnici koji su koristili tu mjeru za zapošljavanje branitelja bili i sami branitelji. Dakle, razumjeli su se u tome. Upravo tako. Mi ćemo nastojati da i ostali poduzetnici koriste tu mjeru, sve u cilju što većeg broja zapošljavanja. Sljedeća mjera je potpuno nova, koju smo uveli prošle godine i za koju vjerujemo da će tijekom ove godine polučiti svoj najveći uspjeh, a to je mjera koja je isključivo namijenjena djeci poginulih hrvatskih branitelja, djeci branitelja bez radnog iskustva, gdje dajemo poticaj poslodavcu koji zaposli, dakle, dijete poginulog na najmanje godinu dana, poticaj od 25.000 kuna. Prošle godine smo imali tek nekoliko zahtjeva za korištenje te mjere, zato što je još bila zapravo nepoznata. I vjerujemo da će tijekom ove godine daleko veći broj zahtjeva biti i isto za tu mjeru je javni poziv 21. siječnja. Dakle, vrlo zanimljivo za djecu. Inače je cilj da se prioritet stavi na zapošljavanje djece poginulih branitelja. Upravo tako. Djeca poginulih branitelja nakon završenog redovnog školovanja su prioritet našeg djelovanja u smislu zapošljavanja. Dakle, nova mjera gdje poslodavac koji zaposli dijete poginulog branitelja bar na godinu dana dobiva 25.000 kuna. Evo, poziva i svim poslodavcima, svima onima koji imaju priliku da zaposle djecu poginulih branitelja, da mogu se dobiti 25.000 kuna poticajne mjere. Gospođo Benić, također zanima kako se ta sredstva koriste, da li pratite, da li kontrolirate kako se koriste. To su ipak sredstva poreznih obveznika. Apsolutno. Sa svakim korisnikom našeg poticaja se potpisuje ugovor i prati se namjenski utrošak sredstava. Mi unutar ministarstva imamo i oformljenu jedan posebnu službu za praćenje namjenskog utroška, gdje se kontrolira kroz dostavu računa, izvoda iz banaka i jedino isključivo sukladno poslovnom planu. Dakle, ne može se navesti u poslovnom planu da se kod samozapošljavanja da će se baviti poljoprivredom, a sredstva utrošiti za nabavu nekog stroja koji u to ne služi. U slučaju nenamjenskog utroška moram upozoriti sve korisnike, odnosno sve zainteresirane da moraju voditi računa i o tome. U slučaju nenamjenskog utroška traži se povrat sredstava uz zakonski zateznu kamatu obračunatu. Tako da vrlo strogo i tek po pravdanju svih sredstava se vraća mjenica koja je služila kao osiguranje zapravo prilikom isplate sredstava. Da, kad koriste ta sredstva. Puno je pitanja naših gledatelja, upravo iz režije javlja. Imamo još pitanja. Halo, dobar dan. Dobar dan. Slušamo, izvolite. Lijepo vas pozdravljam. Moje ime je Franjo Jurić, zovem iz okolice Pakraca, a točnije iz Badljevine. Slušamo vas, recite. U prvom redu želim sretnu novu godinu i vama i ovoj pomoćnici ministra. Hvala lijepa. Ali drugo bi se ispričao, ja zovem sasvim drugo, riječ je o braniteljstvu i inače sam ja branitelj, imam i na popisu tih branitelja na internetu. Prvo bi pitao, da li postoji mogućnost da ona bude tako ljubezna da zamoli ministra da me primi osobno na razgovore? Dobro. Jer 7 puta sam slao dopis, nije mi se ni odgovorilo. I drugo, da li ja kao branitelj imam pravo na braniteljski dodatak, a inače ga ne primam, i dan danas postoji zahtjev u Ministarstvu branitelja da mi se doda braniteljski dodatak, ja ga ne primam. Eto ja je zaista molim kao čovjek da mi pomogne kroz te riječi. Hvala lijepa što ste poslali ta pitanja i imamo još pitanje jednog gledatelja. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ovako, htjela bi vas pitati u vezi zapošljavanja djece poginulih hrvatskih branitelja.
Moj sin radio je kao dijete poginuloga u jednoj privatnoj firmi kao zaštitar. Nakon izvjesnog vremena dobili su otkaze pošto su bili višak radne snage, ali su morali potpisati sporazumni otkaz. On se dalje javlja na natječaje. Sada je bio raspisan natječaj u jednoj osnovnoj školi od 7. do 14. Međutim, on je kao dijete poginuloga. Ravnateljica ga je zvala taj dan prije nego što će se sastati školski odbor i rekla da ima prednost kao dijete poginulog pri zapošljavanju, da bi drugi dan nazvala i rekla da on kao dijete poginuloga nije prošao na natječaju pošto je dobio sporazumni otkaz iako se nalazi na Zavodu za zapošljavanje. Firma, mi smo zvali firmu, sve privatne firme daju sporazumne otkaze da ne bi morali davati radnicima otpremninu. I sada njega koči pri zapošljavanju taj sporazumni otkaz, molim vas, iako se on nalazi na Zavodu za zapošljavanje, razumjeli smo, da. Ali sad vas pitam, zakon je navodno se primjenjuje od 7.12. a natječaj je bio raspisan od 7. do 14. Da li on ide u stari zakon ili u novi zakon i koja su njegova prava sad pri zapošljavanju? Hvala lijepa. Evo, dva pitanja, gospođo Benić. Moramo razumjeti sve emocije koje ljudi imaju. Riječ je vrlo složeni problema. Pitanje posla, pitanje egzistencije. Apsolutno i razumijemo i zapravo dijelimo njihove probleme gotovo svakodnevno. Prvom gospodinu koji želi prijem kod ministra, ja mogu reći da se prijem može dogovoriti u kabinetu ministra, ali pretpostavljam i da je ostavio broj telefona kod vas u režiji, pa ja ću uzeti taj broj telefona tako da bi ga se kontaktiralo, iako ako se može nešto riješiti putem telefona, možda i nema potrebe samog dolaska, ali u svakom slučaju svaki ponedjeljak je ministar ima aktualno vrijeme kad pita ministra, kada se može nazvati na broj i razgovarati direktno s ministrom u tome dijelu. Isto tako moramo provjeriti o čemu se radi kad se govori o braniteljskom dodatku. Braniteljski dodatak na mirovinu se i zapravo više ne postoji. On je postojao jedno vrijeme kao dodatak na invalidsku mirovinu i mirovine ne rješava Ministarstvo branitelja, nego Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje, tako da bi zaista morali vidjeti na koji način možda se čujemo sa gospodinom i vidimo sa Hrvatskim zavodom za mirovinsko. Da, o pojedinačnim slučajevima, o konkretnim osobama i konkretnim problemima. Upravo tako. Teško je odgovarati općenito. Ne bi se usudila zaista ulaziti u predmet bez svih saznanja. U drugom slučaju, kada se govori o pravu prednosti nakon što je nastao prekid radnog odnosa ranije sporazumnim, u tom slučaju je također Upravni sud dao da je to prepreka za ostvarivanje prava prednosti, ali s obzirom na činjenicu da je ovaj natječaj bio upravo u tome dijelu stupanja na snagu novog zakona, svakako bi gospođi sugerirala da podnese prigovor, odnosno da zatraži nadzor nad provedbom postupka javnog natječaja kako bi sasvim sigurno se utvrdile sve činjenice koje su važne prilikom konkretnog slučaja za zapošljavanje. Dakle, ipak bi treba ući u ovaj novi zakon, odnosno izmjene zakona, trebala bi se provoditi budući da je već od 7. stupio zakon. Tako je. Idemo dalje, gospođo Benić, što je još bitno glede zapošljavanja i glede ove tematike tijekom ove godine? Da li još nešto planirate, da li postoje još neke osim ovih mjera? Da, sredstva za cjelokupan program stručnog osposobljavanja i zapošljavanja su osigurana u proračunu na razini prošle godine, dakle bez ikakvih smanjenja. Dakle, novaca će biti, što je vrlo važno. Da, za sve mjere. Za ove mjere. Mi uvijek raspisujemo 2 javna poziva, početkom i sredinom godine, tako nastojimo zaista obuhvatiti što veći broj nezaposlenih branitelja koji su zainteresirani za korištenje mjera. Nisam spomenula mjeru zadrugarstva, mjeru poticanja radu zadruga i mjere potpore projektima zadruga. To je, kažu, jedna od najuspješnijih mjera, je dala najbolje rezultate do sada. Da, to su mjere, samo kroz mjeru potpore radu zadrugama i poticanja osnivanja. Imamo preko 4000 branitelja koji su kroz rad u zadrugama pronašli svoje zaposlenje zapravo i riješili svoju egzistenciju. Mi sa tim mjerama nastavljamo dalje, iako u mjeru potpore smatramo da
se zadruge trebaju okrupnjivati. Tu je problem plasmana, često se ističe taj problem plasmana robe. Tako je, plasman robe je, naravno da mi kroz naše zadruge i kroz sajmove koje organiziramo na način da osiguramo da budu prepoznatljivi na tržištu, da ljudi čuju za proizvode branitelja. Na taj način im nastojimo i osigurati plasman. Imate ove tematske sada, smo vidjeli tematske zadrugarstva. Da, upravo i sljedeći koji planiramo, koji nam je izuzetno važan sajam, je sajam gdje ćemo nastojati povezati branitelje, braniteljske zadruge sa djelatnicima iz turizma, sa turističkom zajednicom, sa Ministarstvom turizma, kako bi mogli osigurati plasman proizvoda branitelja na način da on bude pristupačan turistima. Da oplemene i turističku ponudu Republike Hrvatske, ali na taj način kroz hotelske kapacitete. U svakom hotelu postoji prostor za određene suvenirnice i slično. Da strani gost vidi zapravo originalne suvenire, originalne ponude. Upravo tako, a s obzirom da se većina tih proizvoda zaista mogu smatrati ekološkim proizvodima i mnogi od njih imaju ekološke certifikate, mislimo da bi bili vrlo zanimljivi i svim turistima. Evo, to je jedna novost vrlo važna za one koji se bave zadrugarstvom. A koliko znamo, već je potpisan drugi ugovor sa Podravkom. Je, tako je. Nastavljamo sa suradnjom sa prerađivačkom industrijom. U tom smislu smo krajem prošle godine potpisali nastavak suradnje sa Podravkom. U toj suradnji smo sada i dodali neke nove elemente, a to je pružanje konkretne stručne pomoći prilikom uzgoja pojedinih kultura. Proširili smo tu suradnju i na neke druge kulture koje do sada nisu bile predmet otkupa. Podravka se je ponudila i da pomogne braniteljskim zadrugama u osmišljavanju dizajna samih njihovih gotovih proizvoda. Tako da oni su, zaista i suradnja je dobra. Podravka je zadovoljna sa načinom kako zadruge djeluju i kako poštuju odredbe ugovora. Jedan posao, da, možemo upravo reći. Tako. Imamo još toliko vremena da uzmemo još 2 telefona naših gledatelja i završimo ovaj razgovor, jednu temu koja je iznimno zanimljiva i bitna. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite. Ovako, imamo problem zapravo veliki, već duže godina. Dakle, moja kćer je inače dijete smrtno stradala hrvatskog branitelja. Dakle, bila je na 3. godini fakulteta kada je, nažalost, tata smrtno stradao. Međutim, završila je pravni fakultet, dakle, uz rad, posao medicinske sestre. Međutim, kad je tražila, dakle, kad je završila fakultet, dakle, tražila je, dakle, da odstažira i tako dalje. Međutim, nigdje nije imala prioritet, iako je dijete, dakle, smrtno stradalo hrvatskog branitelja. I evo i sada, dakle, i dalje radi posao koji ne odgovara, dakle, njezinoj struci, da. Hvala lijepa. Imamo još jedno pitanje. Dobila je isto u Ministarstvu hrvatskih branitelja, dakle, to je uzela ugovor o djelu. Međutim, sada navodno neće moći čak ni to raditi, zato što kao ima, recimo, na jedan način redovni posao, ali koji nije uopće u struci. Ona nikako da dobije u struci posao. Hvala lijepa. Da, ovo, nažalost, ovo kršenje prava prednosti je na tragu onoga što smo govorili na samom početku. Zapravo to je jedan od najvećih problema, da se gotovo i ne poštuje to pravo prednosti. Da, zato smo i upravo i pristupili tim jačanju članka 35 kako bi izbjegli te situacije da se prilikom javljanja na natječaj to pravo nije poštivalo i onda zapravo dođete u situaciju da se prihvaća bilo koji drugi posao kako bi se osigurala bilo kakva egzistencija. U ovome dijelu ugovora o radu moram biti iskreno, nisam razumjela u kom smislu je angažirano unutar Ministarstva branitelja na ugovor o radu. Tako da možda najbolje da se čujemo sa gospođom direktno i da vidimo na koji način možemo pomoći. O kojem se problemu radi i kako pomoći. Evo, još smo jednom spomenuli zapravo da koliko se uopće ne poštuje taj prioritet pri zapošljavanju državnim institucijama i javnim ustanovama djece poginulih branitelja, stoga se zapravo i ovaj članak, možemo reći, radi kao o pooštrenim mjerama onih koji ne budu poštivali taj zakon. Evo, gospođo Benić, pri kraju smo razgovora, vrlo iscrpnih odgovora vaših. Hvala vam lijepa na ovome što ste iscrpno odgovarali nama, i našim gledateljima.
Ono što je bitno, dakle, krajem ovoga mjeseca, 21. siječnja, točno koliko znamo, će biti objavljene nove mjere zapošljavanja Ministarstva branitelja. Da još jednom ponovimo, na web stranici ministarstva, svi oni koji su zainteresirani, koji misle da mogu sudjelovati, da imaju želju, imaju hrabrosti, da tako kažemo, da se bave poslom, da rade, mogu se obratiti na web stranici Ministarstva branitelja. Postoji još možda neki telefon, postoji još možda neko mjesto gdje se mogu obratiti? Da, ja bih u svakom slučaju pozvala sve hrvatske branitelje. Mislim da pitanje hrabrosti je nešto što njima stvarno ne nedostaje. Da iskoriste priliku, da koriste mjere poticanja, da krenu u poduzetničke vode koje naravno da nisu lake. Tu sam na hrabrost mislila u ovim okolnostima. Koje nisu lake, ali koje u svakom slučaju mnogi su sada u 40-ima, to su zapravo još najbolje godine. Sve informacije, osim u Ministarstvu branitelja, se mogu dobiti u našim područnim jedinicama koje djeluju u svakoj županiji, u našim centrima za psihosocijalnu pomoć i naravno našem web stranici ministarstva, gdje su između ostalog i objavljeni brojevi telefona Uprave za hrvatske branitelje, tako da evo pozivam ih zaista da iskoriste programe i mjere koje im nudi ministarstvo u pogledu zapošljavanja. To su zaista hvalevrijedni programi, sredstava dovoljno ima, treba zaista ih iskoristiti i, kao što ste sami rekli, pusti se u poduzetničke vode i samo raditi. Vama hvala lijepa što ste bili gosti emisije Veterani mira, odgovarali iscrpno na pitanja naših gledatelja, a mi, poštovani gledatelji, emisiju nastavljamo aktualnim vijestima. Vlada je na zatvorenom dijelu sjednice razriješila dužnosti pomoćnika ministra branitelja Dinka Mikulića, koji je potkraj prosinca osumnjičen za primanje mita. Pomoćnik ministra, zadužen za stambeno zbrinjavanje ratnih vojnih invalida i njihovih obitelji, uhićen je 28. prosinca u antikorupcijskoj akciji. Udruga roditelja i obitelji zatočenih Vukovarske majke protivi se uvođenju dvojezičnosti u Vukovaru. Smatra kako takav potez u vremenu kada nisu riješene mnoge druge posljedice Domovinskog rata ne može biti na dobrobit ni Hrvata ni Srba u Vukovaru, a niti Hrvatske i njezinih građana. Uvođenje dvojezičnih natpisa u Vukovaru bio bi potpuno pogrešan korak, smatraju djeca poginulih i nestalih branitelja. Mišljenja su također kako ćirilično pismo neće donijeti svima željeni mir, nego nove nesnošljivosti i korak unatrag u dosad ostvarenom suživotu u Vukovaru. U povodu Dana mirovnih inicijativa grada Zagreba 18. siječnja, zagrebački gradonačelnik Milan Bandić primio je predstavnici udruge Žene u Domovinskom ratu. Taj datum bit će posvećen prvim mirovnim inicijativama koje su žene pokrenule 1991. U povodu 21. obljetnice međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, u utorak 15. siječnja u crkvi Svetog Marka održat će se misa za sve branitelje. Misa počinje u 18 sati, organizira je klub veterana 148. Zagrebačke brigade. Dodajmo ovim informacijama još jednu. Ivan Pšenica, dugogodišnji predsjednik Saveza udruga obitelji zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja Vukovarske majke, umro je u Zagrebu u 69. godini. Ivan Pšenica rodio se 1944. godine u Vukovaru, gdje je živio do agresije na taj grad 1991. kada se uključio u obranu Vukovara zajedno sa sinom Borisom, ubijenim nakon sloma obrane grada. Pšenica je bio zatočenik srpskog koncentracijskog logora u Begejcima, a nakon rata živio je u Vukovaru i Zagrebu. Izraz sućuti obitelji pokonog Pšenice uputio je i predsjednik Republike Ivo Josipović, koji je kazao kako je Pšenica čovjek istine i pravde, istinski domoljub i čovjek moralnih načela. Želim istaknuti da mi je bio osobita čast upoznati ga i surađivati s njim u njegovim plemenitim nastojanjima. Njegov život ostaje nam kao primjer istinske čovječnosti i ljubavi prema bližnjemu. Stoji uz ostalo u poruci sućuti predsjednika Josipovića. Ivan Pšenica bit će pokopan na memorijalnom groblju žrtava Domovinskog rata u Vukovaru u utorak 8. siječnja u 13 sati. Poštovani gledatelji, bila je to emisija Veterani mira. Na programu smo za tjedan dana u isto vrijeme. Želim vam ugodan nastavak dana uz program Hrvatske televizije.